10 bodova Mikulići. Mikulići 10 bodova. I 12 bodova Zrekovica. I Zrekovica. Pobjednik drugog izdanja Konovizije, mnogima dražeg pjevačkog natjecanja i od Eurosonga je Toni Mostahinić i selo Mikulići. Svojom izvedbom hita Parnog valjka se još miriše na nju, već u polufinalu je dao naslutiti da je jedan od glavnih favorita za pobjedu. Moćan glas, jednostavan nastup, ali i doza šarma bili su dovoljni za uspjeh. Osim popularnosti i zasluženog vječnog mjesta u kratkoj povijesti Konovizije, Toni osvojio i Miška, statuu koju je za pobjednika Konovizije dizajnirao Jure Paljetak. Zašto se zove Miško, pitat ćemo ga dogodine. Sve je bilo savršeno, natjecatelji, voditelji, ma nemam riječ, sve je bilo super, sve je bilo bez greške, publika, jednostavno savršen način da prezentiramo što možemo i da pokažemo ljudima što zapravo jesmo i koliko smo jaki, kako se kaže, koliko imamo ljude na svim poljima i koliko jednostavno možemo dobro stvar napraviti. Sudeći po pretrpanom rasporedu i PR kampanji koju je odradio prošlogodišnji pobjednik Mato Dimnić Oluja, koji se između ostalog družio s Kolindom i srebrnim nogometašima, posebno Modrićem i Versaljkom, bio je naravno održao govor pri UN-u, pokušao je iskoristiti svoj utjecaj i ugled u nabavljanju famoznih F jedinica iz Izraela, a Mendozino je pjevao i najljepšim ženama svijeta. Tonija čeka ozbiljan posao u pokušaju da nadmaši Oluju. Predstavnik Đurinića Pepi nastupio je prvi. Bio je to vjerojatno jedini način da se utiša najveća navijačka skupina na Konoviziji. Da nije pjevao prvi, vjerojatno bi pola večeri umjesto pjesama slušali ovo. Malo tko će u skorijoj budućnosti nadmašiti Mendozino, ali Darko Stipić nije osramotio svoje priborje. Kada je u pitanju scenski nastup, Zvekovica i Davor Čupić ove godine nisu imali konkurenciju. A činjenica da se Čupko, kako ga zovu njegovi sa Zvekovice, angažirao, doradio i promijenio svoj nastup u odnosu na onaj u polufinalu, govori dovoljno o kakvom se showmenu radi. Treće mjesto osvojio je Vlaho Baule za Komaje, već iskusni konovizijaš koji je imao privilegiju biti jedan od sudionika one prve, nazvat ćemo je povijesne konovizije. Nakon prošlogodišnje zavrzlame, korizme i svega što je utjecalo na odustajanje Don Tiha Šakote pa onda i sela Pločice sa sudjelovanja na konoviziji, na radost velikog broja Konavljana, Don Tiho je dobio svojih 5 minuta na konovizijskoj podzornici. Ponesi me rodnom kraju, preko svijeta zavičaju. Ponesi me rodnom kraju, preko svijeta. Bilo je super, bilo je lijepo druženje. Zaista ovo u Konavlima i prošle godine i ove godine zaista ljude okuplja, ljude zbližuje i tu se upoznaju nova poznanstva, nova prijateljstva, zaista lijepo. 16 sela, dva Dražena Zečića, jedna Roza Pelika, Tsunami, jedan Velečasni, Selma, Pepi, Konavojski riječnik, sve na jednom mjestu uz odličnu glazbenu podršku takozvanog Konovizija benda pravog imena Art Band, začinili su ovo konovizijsko finale i zabavili svakoga koji sinoć bio u Kristalnoj dvorani Doma kulture na Grudi. Iako je osvojila zadnje mjesto u finalu, nastup Marije Stojanović za Čilipe prštaju od dobre energije. Među publikom se govorilo da ju je žiri bojkotirao jer je zapravo zgrude, a pjeva za Čilipe. Od prošlogodišnje ljubavi dijeljena 12. između ta dva sela, ove godine ni traga. Trio Nevidio, koji je predstavljao Poljice i zapravo u ovom konovizijskom finalu nastupao kao duo, zadržali su nivo koji je prošle godine postavila Katarina Bete, iako u skroz drugačijem glazbenom žanru. Od Poljica već imamo visoka očekivanja i za dogodine. Nek izdori sve, nek ti da se zemlja sad otvori i vida.
Rođaci iz Karasovića, a pogotovo rodica, pobjedili su u izboru za najbolji scenski kostim. Ani pjevanje im nije zakazalo. Ovo je fenomenalno, savršena organizacija, divni ljudi, predivna atmosfera, nema što reći, ovo je nešto što nas spaja. Ja sam mogu reći da ovo je divna prilika da se svi mi zajedno družimo i ovo nešto je falo našem gradu i županiji i svemu, jer upoznao sam mnogo divnih ljudi i lijepo smo se zabavili i pjevali smo baš za svoju dušu, što je najbitnije. Vlaho Kordić iz Cavtata, koji se pamti kao prvi izvođač na Konoviziji ikada, svoju žutu ružu tijekom polufinala je dao prijatelju kojega je bodrio iz prvog reda. Dovoljno da se organizatori našale i u sobi za Verduru pokažu da je Konovizija i gay friendly. Možda nisu svi shvatili šalu jer je izostao pljesak odobravanja, ali to je mala pobjeda Konovizije u promociji uvažavanja i tolerancije. I onih koji se vole po muški. Samo da još jednom... Pjevački je Vlaho odradio posao kako se od njega to i očekivalo, a njegovu žutu ružu u finalu dobila je pjevačica Art Benda i back vokalica i podrška svim konovizijašima. Zaslužila ju je i prvi put, ali ajde. Predstavnik grude i očito miljenih žena, unatoč vizi njegovih obožavateljica, nije baš zadivio stručni žiri. Emocija koju kod ljudi izaziva Božo Brajlo, koji je predstavljao Dubu Konavosku, nije za opisivati riječima. Momak šalje nevjerojatno pozitivne vibracije među ljude. Navijalo se i pljeskalo svima, ali za Boža se navijalo malo više, malo glasnije, malo srčanije. Bravo Božo! U maniru onih pravih rokera iz nekih za glazbu vjerojatno i boljih vremena, Nikša Fjorović, predstavnik Oboda, svojom izvedbom obožavane Selme, objasnio je svima kako se to radi. Nešto nježno, nešto što izaziva pažnju. Lijepa, jednostavna, prirodna, spontana, talentirana. Mnogi već mogu pretpostaviti da se ovdje radi o Katarini Pavlović, koja je zastolje stavila na mapu interesa mnogih koji za zastolje nisu ni čuli do njenog prvog nastupa u polufinalu. I u finalu je nastup odradila kao pjevačica koja iza sebe ima barem 10 godina karijere. Nekim ljudima je mjesto na bini, a Katarina ima dovoljno potencijala da barem razmisli o takvoj karijeri. Daisy May, koja je predstavljala Lovorno, ove godine odlučila se za Tajči, Rozu Periku i opasnog rokera u tigrastom uzorku. Publika je bila zadovoljna viđenim. Ovu glazbenu priču zaključili su Radovčići i Luka Rilović. Uvijek raspoloženi i veseli gospar Luka osvojio je odlično četvrto mjesto. Konovizija nije samo zabava i muzika. Kao i lani, ove godine dio novca od prodaje karata donirat će se u humanitarne svrhe. Ovaj put Nevi Krešiću, koji je proglašen i prvim ambasadorom Konovizije. Predstavnica stručnog žirija iz Lovornog iskoristila je svoje javljane i zanimljivom majicom na kratko pažnju usmjerila na udrugu žena oboljelih i liječenih od raka dojke Sve za nju. Mateja iz Karasovića humorom je skrenula pažnju na one manje sretne koji kroz njeno selo traže put u bolje sutra. Naime, Mata je Konoviziju pratila s imigrantima, isto koji lani. Glasanje ove godine nije bilo prenapeto, već na pola je bilo jasno da će Mikulići pobijediti. Publika je očekivala zastolje u borbi za pobjedu i definitivno se očekivao bolji plasman za Čilipe. Kao što se na Eurosongu dobrosusjedski odnosi isplate, bilo je toga i na Konoviziji. Sasvim logična i normalna stvar. Ako mogu Grčka i Cipar, zašto ne bi Obod iz Vekovica? Najbolje to zna Pavlje Brdo i Vojka, koji su svoje mjesto u finalu Konovizije propustili u zadnjem glasanju polufinala zbog nedovoljno razvijenih diplomatskih odnosa s Cavtatom. Toniju Čeoviću, koji je osmislio i pokrenuo Konoviziju, nije lako. Toliko truda, vremena, angažmana, a ljudi opet više vole Juraja Maguda, čak i Miju Švago, koji je ovo bio tek prvi voditeljski angažman.
U svakoj šali pola istine. Ali koliki je posao napraviti i produkcijski organizirati jednu ovakvu večer, čiji prijenos preko TV-a gledaju tisuće u našoj županiji, a preko internet streama Konovizija se gleda po cijelom svijetu. Ovo je kulminacija jednog procesa koji je trajao godinu dana, ali doslovno godinu dana. Znači, dva dana nakon prošle Konovizije sjeli smo, zapisali smo što smo pogriješili, što je moglo bolje i tako i krenuli u organizaciju ove. Tako da, evo, godina dana, vidjeli ste rezultat. Ja sam zadovoljan, jedno što mi je falo malo rezultatske neizvjesnosti da bude zanimljivije, ali dobro, tako je kako je, jeli, Toni je, ja mislim, zasluženo pobjedio, ponos mislim na njega, a nama je bilo najvažnije, evo, treba, u stvari vidjet ćemo iduće dane koliko su ljudi zadovoljni, ja se nadam da jesu. Konovizija 2019. zadovoljila je različite glazbene ukuse, ujedinila već poprilično ujedinjene Konavle. Skoro da nismo ni čuli šale o gornjoj i donjoj bandi. A navijanje među izvođačima, bez zavisti i ostalih ljudskih osobina koje izlaze na vidjelo skoro uvijek kad se radi o bilo kakvom natjecanju, govori sasvim dovoljno o razini međusobnog uvažavanja među pjevačima. Čestitam organizatorima, svim pjevačima, onima iza kamere, onima iz rasvjete, onima u šanku, onima ispod šanka, svima koji su na bilo koji način sudjelovali u realizaciji Konovizije. Vidimo se do godine. Idu dani.